Hrvatski muški rukometni klub Zrinski započeo je s pripremama za drugi dio rukometne sezone. Pripreme su započele 4. siječnja, a cijeli ciklus bit će odrađen u Mostaru. U okviru pripremnog procesa plemići će odigrati 5 prijateljskih susreta. 2 sa rukometnim klubom Izvičač i rukometnim klubom Metković i 1 susret s rukometnim klubom Split. Trener Zrinskog Zdravko Medić zadovoljan je tijekom priprema i samim radom svojih igrača. Sad za sad je dobro stanje, odlično treniraju svi dobro, zdravi su, imamo nekih sitnih nekakvih ovih ozljeda, ali zanemarivo, znači nisu ozljede tipa onoga da neko mora biti isključen iz rada. Vratili su nam se i Džeba i Vedran Delić, treniraju punim intenzitetom, što nam je isto vrlo važno. Sad smo konkurentni na svim pozicijama, imamo po 2 igrača, negdje čak i 3. Profesor kineziologije Ivan Šprlje, koji s rukometašima odrađuje kondicijski dio priprema, istaknuo je kako kratka blagdanska stanka nije ostavila veliki trag na fizičku spremnost plemića. Naša intencija je da ove godine, a inače, da igramo jedan brz rukomet, da budemo fizički moćni i da vjerujem da ostale ekipe ne bi trebale da nam pariraju u tom segmentu i to će biti naš forte u ovom dijelu prvenstva. Mislim da smo to i dokazali sa ovim rezultatima kroz prvi dio prvenstva. Nadam se da ćemo nastaviti tako i dalje. Rukometaši Zrinskog su prvi dio sezone okončali na visokom 3. mjestu, koje osigurava plasman u samu završnicu prvenstva, odnosno play-off. Prema riječima trenera Medića, ovako visoka pozicija na ljestvici je nešto čemu su se nadali na samom startu prvenstva. Zadovoljni smo sa 3. mjestom, međutim ja sam siguran da smo mogli još više, da su nas te ozljede malo mimoišle, sigurno bi imali još bodova na kontu, da bi to bilo još ljepše. Na samom otvaranju drugog dijela prvenstva, plemiće očekuje 4 iznimno teška susreta. Prednost u odnosu na početak sezone je da će Zrinski ovoga puta u prva 4 kola 3 puta biti domaćin. U Mostar će doputovati vodeći na tablici rukometni klub Vogošća, zatim rukometni klubovi Magle i Derventa koji imaju isti broj bodova kao i Zrinski. S druge strane, plemić će se nakon derbija s rukometnim klubom Vogošća uputiti prema Banja Luci, gdje će u još jednom derbiju odmjeriti snage s rukometnim klubom Borac. To su utakmice, 4 utakmice, mi se nadamo 3 utakmice, 3 pobjede, jel? To je naš plan, naš cilj i ja mislim da ćemo mi to stvariti. Neće biti lako sigurno, ali mi igramo kući. Pravilo od prošle godine važi, Mostar, znači ne damo ga nikom, to je naša nesvojiva tvrđava. Rukometni klubovi Derventa, Bosna i Konjuh tik su iza leđa Zrinskog na prvenstvenoj ljestvici. Prve 2 momčati bodovno su izjednačene s plenićima, dok rukometni klub Konjuh ima samo 1 bod manje. Upitali smo kapetana Zrinskog Bernarda Mandarića, koji od ove 3 momčadi smatra kao najozbiljnije konkurenta u borbi za 3. mjesto. Pa mislim da će biti tu borba velika između Dervente i Bosne Sarajevske, moje neko mišljenje. Dervente je iskusna ekipa, igra sa jednim sastavom već par godina. Tu smo svi izjednačeni sa istim brojem bodova sve 3 ekipe i odlučivaće male nijanse. Rukometna premijer Liga BiH nastavlja se 3. veljače. Zrinski, koji je uz rukometni klub Borac jedina neporažena momčad na domaćem terenu, u prvom će kolu nastavka sezone ugostiti vodeću momčad na tablici rukometni klub Vogošća.